riječ koja me dodirnula u prvom čitanju i je riječ koja se više puta ponovila. Živjet ćeš. Ono riječ koja sada razmatrate, kako živite? Da čovjek ispunjen, zadovoljen, sretan, da ima snagu života. Dolazi iz tradicionalne katoličke obitelji. Kad me vozio Mikle, vidio sam kako ovo selo, tako je bilo naše selo, siromašno. I nije bilo laki život. Prvo se rodila sestra, onda sam se ja rodio, i brat, i sestra, i brat. Tako da nas ima sestra prvo umrla, onda sam ostao, prvi sam ja bio nakon toga živi. Kad sam imao 7 godina, počeo sam sa osnovnom školom, tata je otišao raditi u građevinu, pao je 5 metara, pukla mu je glava, pao je u nesvijest. Baka, deda, to je njegov tata i mama, moja majka i ja smolili smo krunicu da se tata probudi. Bio je mjesec dana u kome i poslije toga se probudio, počeo naš život se mijenjati. Tata je počeo piti alkohol, prvo se sakrio, svađao, postao sve više agresivan, dobio sam kao dijete puno batina, upotrijebio je nož, lanac, motorno pilo, sekiro da me ubije. Koliko puta sam trebao bježati kroz prozor i spavao sam među kravama i na sjeno, a to je imalo sve posljedice da sam se jako loše učio. Bio sam najlošiji u školi i polako sve više kad je tata pio i derao se tukao ne samo mene, majko i braćo i sestre. Moje srce je postalo sve više tužno. Zatvorio sam se od sebe. Kad sam imao 10 godina, želio sam se užeti život, uraditi suicid. Otišao sam tamo gdje je sjeno i da se bacim na glavu da si tako uzmem život. Jer više nisam imao smisla života. Teško je bilo kad se tata je bio dobar čovjek, ali kad je popio, on je bio lud, agresivan. Svega sam bio kriv. Kao dijete to počelo je polako gubiti pouzdanje, samopouzdanje, vjeru. Često puta su se u školi ismijivali iz mene. Polako sam dobio kompleks manje vrijednosti, odbačenosti. U mene su se uvukli strahove. Tata je kazao često puta, riječ s tobom neće biti ništa. Ta riječ me pratila 35 godina. Uvijek sam osjetio, ako nešto nije bilo dobro, sam bio ja krivac. Osnovnu školu sam jedva završio. Otišao sam za Kovinotok, nisam znao zašto. Zato što su moji prijatelji otišli za Kovinotok. Razmišljao sam, ja nisam bio sposoban
da bi uradio, da bi završio srednju školu. Ali razmišljao sam, ako idem ja sa svojim prijateljima, ako neko ide, oni će mi pomoći. I tako ću završiti, tako je bilo. O to vrijeme, znate, osnovne škole, ja sam otišao na vjeronak, na miso sam otišao, zato majka uvijek kazala, sine, trebaš na miso. I samo da sam imao mir i da je bila ručak u nedjelju, ako nisam otišao na miso, nisam dobio ručka. Za mene nije bilo ručka ako nije bila misa u nedjelju. Kad sam otišao u srednju školu, mislio sam da sam već odrasla osoba, da ja imam pravo odlučiti o stvarima života. Ko će meni govoriti o Bogu? Ko će me siliti na misa? U to vrijeme ja sam se maknio od crkve. Nisam više otišao na misa, čak i ne za blagdane, za Uskrs, za Božić. Nisam se ispovjedao. Bio sam bahat, pun samog sebe. Ali zaboravio sam da vam kažem, kad sam imao 12 godina, sa ovim rukama počeo sam raditi. Pomogao sam u građevine, birao sam jagode, trešnje, jabuke, da sam zaslužio nešto novaca, da sam s tom novacom kupio majicu ili izvješćiće za osnovnu školu. Sa 14 godina želio sam pobjeći od kuće, a nisam imao kamo da bježem. Ja nisam vidio budućnosti, nisam imao neke smisla budućnosti. Micao sam se od ljudi, skrivo. Imao sam veliki problem, kompleks manje vrijednosti. I srednja škola, ja sam srednju školu uz Božju pomoć, ali više uz pomoć mojih prijatelja. Na jednoj strani su mi pomogli da sam završio srednju školu, da sam postao po struci ko vinotok i počeo sam poslije toga raditi. Meni je bio jedan cilj, da se maknem od svoje rodne kuće. I kad sam se zaposlio, to je bilo oko 50 kilometara tamo gdje sam, od moje kuće, rođene kuće, ko vidno to tamo sam dobio jednu stara kuća. Moji prijatelji u to vrijeme su bili štakori i miševi. Nisu mi pustili grijanje. Znate kako je lijepo kad je čovjek na toplom. Ali imao sam mir. U to vrijeme uzeo sam Bibliju u knjižarni, nisam znao dobro čitati, imao sam riječ u griješku riječima i tako. Onda uopšte nisam volio čitati. Ali ostala me u knjižarni Biblija. Počeo sam čitati Bibliju, nisam razumio. Ali čitao, nešto me vuklo. Borbe, krv, bitke, ne znam što. Ali nisam razumio. Ali vuklo me svaki dan u čitanje Božje riječi. Znate kako je teško bilo kad sam vidio svoju majku da je bila plava, da je tata tukao. Boljelo me srce. I mama je otišla na hodočašće u Međugorje. Kad se je vratila, mama bila potpuno drugačija. Nasmijena, puno snage, puno radosti. I ja sam želio da
bar jedan put imam to iskustvo radoste, da budem radostan, kao moja majka. I majka je sve mi svedočila što je doživjela, kako je lijepo u Međugorju, kako su pjevali, kako se ispovjedala, a ja sam bio bez vjere. Nisam imao vjere. I moja majka, žena vjere, koji kaže jednog dana ćeš ti otići u Međugorje. To je bilo proročko s njezine strane. Ja sam mislio, meni ne treba Bog. Meni je dovoljno novac, dovoljno mi je televizija, dovoljno da idem u diskoteku, da idem u borilačke veštine. To je meni dovoljno, to će me ispuniti. Tako sam razmišljao, ako će imati novac, onda ću biti sretan. A to nije ispunilo moje srce.